Vodik nije samo gorivo za bezugljični promet, ni samo način spremanja viškova energije iz obnovljivih izvora, nego i mogućnost osiguranja električne energije u slučaju klimatskih ekstrema i prirodnih katastrofa. Istaknuto je na nedavnoj konferenciji o vodiku u energetskoj tranziciji. Time se kroz znanstveni projekt bavi voditeljica Laboratorija za energetska postrojenja Zagrebačkog fakulteta za strojarstvo i brodogradnju. Unutar ovoga projekta integrirat ćemo obnovljive izvore energije i vodik, dakle sunčevu energiju i vodik, i taj sustav ne samo da će biti za potrebe projekta, nego će to biti i ogledni primjer kako bi se realizirali sustavi s umrežavanjem i umnožavanjem na većoj skali za sigurnu opskrbu električnom energijom cijele Republike Hrvatske. Dakle, time bi se smanjio i zapravo potpuno prekinuo uvoz fosilnih goriva. Napuštanje fosilnih goriva i za globalne proizvođače energetske opreme nedvojbena je činjenica, pa tako Siemens Energy priprema uređaj za proizvodnju vodika koji će biti jedino gorivo javnog prometa zimske olimpijade u Pekingu 2022. godine. Naš portfolio sad sadrži elektrolizer 300, visoko učinkoviti je elektrolizer sa učinkovitošću veću od 80%. Isto tako, smatrajući vodik vrlo bitnim u budućnosti, većina našeg portfolija, kad se gleda i plinske turbine, trenutačno može raditi na 50% pokretanja vodika. Glavna energetska jezgra unutar ovoga projekta koju ćemo razvijati temelji se na elektrolizatoru za proizvodnju zelenog vodika, na kompresoru koji je po tipu elektrokemijski kompresor i dalje na gorivnom članku koji onda korištenjem tog zelenog vodika proizvodi električnu energiju. Europska udruga opskrbljivača plinom nedavno je objavila da se u postojeći sustav distribucije prirodnog plina bez problema može umiješati do 25% vodika. Prije svega misli se na zeleni vodik koji se proizvodi iz vode s pomoću obnovljivih izvora energije. Želimo biti odmah na početku uključeni u to sve. Dakle, zanima nas uopće koliko poslovnih subjekata u Hrvatskoj razmišlja o tome, gdje će se biti postrojenja za proizvodnju vodika. Mi govorimo prije svega o zelenom vodiku. Dakle, ono što je sa strane Gradske plinare Zagreb, bitno je postrojenja za umješavanje vodika, što ćemo mi u našim planovima smo već počeli raditi. Dakle, mi imamo već, rekao bih, pripremljenu mrežu na srednjem i niskom tlaku, jer ona sva polietilenska i ona može i danas preuzeti određeni postotak vodika. U Zagrebačkoj plinari smatraju da trošila treba prilagoditi korištenju vodika. Ovaj će projekt pokazati i kako koristiti toplinsku energiju koja nastaje kod proizvodnje električne energije iz vodika bez izgaranja. Koliko je to Europi važno pokazuje iznos od 3 milijuna kuna kojima je Europski fond za regionalni razvoj podupro taj projekt.